Dragi gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošlica u još jednu emisiju Modus. Današnja emisija bit će posvećena cijepljenju, to jest prije svega cijepljenju djece. Na početku pogledat ćemo prilog koji će nas uvesti u temu. Smatra se kako je cijepljenje jedno od najvećih dostignuća u 20. stoljeću, te predstavlja najuspješnije primijenjenu javnozdravstvenu metodu. Zahvaljujući cijepljenju, bolesti poput difterije i dječje paralize nestale su sa zapadne zemljene porutke, dok su neke druge vrlo rijetke. Cijepljenje je zakonska obveza u Republici Hrvatskoj ne samo radi individualne, već i radi zaštite čitave populacije. Za većinu bolesti protiv kojih se provodi obvezno cijepljenje, proporcija cijepljenih mora doseći najmanje 95% predviđene djece kako bi se postigla kolektivna imunost i spriječio nastanak epidemije. Primjerice, epidemija zaušnjaka u Dubrovniku 2005. pokazala je da su oboljele one osobe koje zbog ratnih zbivanja nisu bile cijepljene ili su nepotpuno cijepljene. Stručnjaci ističu kako su sva cijepiva koja su u uporabi u Hrvatskoj prošla potrebna klinička ispitivanja i registrirana su od strane Agencije za lijekove i medicinske proizvode. Ona cijepiva koja se uvedu u upotrebu u Hrvatskoj se kontinuirano evaluiraju praćenjem epidemiološke situacije i evaluacije provedbe programa cijepljenja koje uključuje praćenje nuspojava, te kontinuirano se revaluira odnos koristi i primjene, te se prema potrebi mijenja program cijepljenja. Prema zakonu, roditelj ili skrbnik koji ne cijepi svoje dijete protiv bolesti utvrđenih programom obveznog cijepljenja bit će kažnjen s 2000 kuna. A o ovoj temi nakon priloga razgovarat ćemo s našom današnjom gošćom. Radi se o voditeljici službe za školsku medicinu Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-Neretvanske Županije, ujedno specijalist školske medicine, psihoterapeut Asija Palinić-Svitanović. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala što ste me pozvali i dobar dan svim gledateljima vašim naravno. Evo, kako ste vi e, zadovoljni sa stanjem procijepljenosti u našoj županiji? Kako stojimo? Sve ukupno bih kao voditeljica službe rekla da nisam zadovoljna, a ako ćemo gledati parcijalno po županiji, zadovoljna sam Metkovićem i ovim Neretvanskim bazenom, ne u zato što je vi. to, ne zato što je to moje radno mjesto nego evo podaci tako govore, da imamo procijepljenost koja je dosegla nivo koji garantira da neće doći na tom području do epidemije bolesti od kojih cijepimo. Zadovoljna sam sa korčulom gdje je procijepljenost također dostatno visoka, ali nisam zadovoljna s gradom Dubrovnikom i pripadajućom okolicom jer na tom području je epidemija moguća, procijepljenost nije dosegla postotak koji postotak procijepljene djece koji bi garantirao da neće doći do epidemije, a osim toga i sami ste svjedočili pojavnosti morbila, to je stospica, Dakle, ono sve što smo mi godinama govorili dogodilo se i događa se i dalje i ne samo kod nas događa se u Europi gdje god su krenuli neki trendovi protiv cijepljenja, događa se pojavnost tih zaraznih bolesti. Cijepljenje je u Hrvatskoj obvezno, nije pitanje izbora, a ipak mnogi roditelji negoduju i kao što vidimo, ne cijepe svoju djecu. Da, cijepljenje je zakonski obvezno. Ja razumijem roditelje koji negoduju, jer jednako tako o područjima van medicine ja jako malo znam. I onda ako ću sama nešto prosuđivati, uvijek sam nesigurna i prestrašena. Dakle, ja sam već davnih dana, ali imam i puno životnog iskustva, a ne samo radnog, odlučila da svoj mir mogu pronaći jedino na način da vjerujem stručnjacima. Dakle, pre, e, poštujem stručnjaka svakog područja i to je, ja mislim, jedini način da možete nekako mirno i normalno živjeti. Jer ne možete pokrivati nego eventualno jedno područje koje je vaša struka. Ja zato razumijem da roditelji, laici koji nisu medicinari, nemaju dostatan broj stručnih informacija, a onda imaju puno više nestručnih informacija od ljudi koji vjerojatno teže da pokrivaju područje koje im je potpuno strano, jer vide u tom neku svoju moć, ja bih rekla lažnu moć, ali za njih je to i kakva moć, da se medicinske neznalice pokušavaju suprostaviti jednoj struci koja recimo na tržištu djeluje moćno. Ja osobno uopće ne mislim da sam kao liječnik moćnija od bilo koje osobe, bilo kojeg zanimanja. I uvijek sam isticala da šta bi ja kao liječnik mogla napraviti u gradu Metkoviću da svoj posao super ne obavljaju čistači naših ulica kojima ja prolazim i koji nas štite jako puno od zaraznih bolesti dakle ne vidim razliku između mene i njih kad je u pitanju ljudsko zdravlje i ako poštujemo struku jedni drugih nećemo dolaziti u ove probleme koji se događaju prvenstveno na području grada dubrovnika gdje iz tih nekih razloga nekakvog natjecanja s jednom strukom koja mi se možda čini moćnija od moje, a sigurno nije, nego su sve jednako moćne, pokušavam nekoj struci dokazat da ona baš ne radi svoj posao dobro ili ih sumnjičim ili bi ne znaju dostatno jasno objasniti pa ću ja zaštititi moje dijete tako da ga ne dam u njihove ruke. A u te iste njihove ruke, ga dajem za, za sve neke druge moguće medicinske intervencije, ali baš za cijepljenje im ga neću dati. Zamislite kako je to dualno, kako se počinje mi kao psihoterapeut pitat o kakvoj vrsti mentalnog sklopa se radi kod osobe koja nam vjeruje za neke druge postupke, ja bi rekla puno opasnije od cijepljenja. Jer kao liječnik cijepljenje vidim zapravo najbezopasnijom medicinskom intervencijom. Iz mog iskustva, a radim 38 godina, ja bih rekla da je cijepljenje najbezopasnija medicinska intervencija, a s druge strane najveće postignuće, i kada u medicini, koliko medicina na ovom svijetu postoji, najveće postignuće u smislu zaštite ljudskog zdravlja kad gledamo cijelokupnu populaciju. Milijuni, stotine miliona ljudskih života su sačuvani cijepljenjem. Nijednom drugom medicinskom intervencijom toliko miliona ljudskih života nije sačuvano. I sad upravo nađu se neki mentalni sklopovi koji kažu pokušat ćemo tu najveću moć medicine staviti po strani i upitnike oko nje zar to nije malo čudno dakle razumijem da roditelji nemaju dostatno informacija ali zato smo im na raspolaganju da postave bezbroj pitanja i mi nemamo nikakve komplekse da ako ja baš ne znam dati jasan odgovor ili moje kolegice u drugim gradovima mi se konzultiramo s epidemiolozima ako nisu zadovoljni s onim što im kažemo mi u županiji pa pedijatri dubrovačke bolnice pa infektolozi idemo dalje povezat ćemo ih sa stručnjacima u metropoli znači nema nikakvog problema da se mi nećemo kao stručnjaci konzultirati s ostalima da bismo tim roditeljima dali što jasniju informaciju ali oni je ne žele čut ni od nas, ni od dodatnih stručnjaka, jer oni imaju nekog Google doktora. Oni imaju nekakve informacije koje bilo ko može plasirati jer nemaju pristup stručnim šifriranim medicinskim stranicama. A puno je i zabluda. Jako je puno zabluda. Dakle, ja moram to ovdje reći. Ti roditelji dovode u riskantnu moguću situaciju zdravlja i života svoje dijete jer više vjeruju zabludi nego stručnjaku. A jedna od zabluda je ona dosta poznata o cijepivu i autizmu i uzročno posljedičnoj vezi. Tako je. E sad gledajte. Ali to je tek jedna. To je tek jedna. I evo, ajmo sad o toj zabludi nešto reći sva svjetska istraživanja, neurološka istraživanja. Nedavno sam bila na stručnom skupu gdje je naš eminentni profesor Kostović, recimo najeminentniji stručnjak po pitanju uopće mozga u Republici Hrvatskoj, gdje je rekao da sva svjetska istraživanja kažu da se autizam većinski razvija u majčinoj utrobi. Dakle, u majčino jutro bi većinski, a jedan dio prvi put primijećene simptomatologije se u dogodi u drugoj godini djetetovog života. Ne postoji poveznica. Cijepivo protiv ospica, rubeole i parotitisa je isključeno, ali se ne zna ni drugi razlog zbog kojeg se to baš dogodi, ako nije većinski u majčinoj utrobi, onda u drugoj godini života. E sad, što je nekakav bolestan um povezao, u toj drugoj godini života se cijepe djeca kod pedijatra protiv ospice, rubeole i parotitisa. I onda je nekakav bolesni um povezao da bi to mogo biti razlog za nastanak autizma. A nije. Znači, isključeno je nije, ali se ni ne zna što jest. I onda bismo tako mogli raščišćavati zabludu po zabludu. Ali kažem vam, gdje bi nas to dovelo? Koliko već sad vidim da moje kolegice i ja im i kolege epidemiolozi i kolege u bolnici, infektolozi i pedijatri, koliko već trošimo vremena na uvjeravanje nekih tvrdoglavih mentalnih sklopova koje bismo mogli dati za još bolju zaštitu iste te djece u radu i s roditeljima i, i, i s djecom kako ih onda evo uvjeriti da doista treba cijepiti i da cijepljenje donosi niz prednosti e, dakle samo postoji vjerovanje stručnjaku bez obzira šta pisalo u svim knjigama mi tvrdimo da su da nuspojave koje su napisane u predlošku cijepiva su moguće nuspojave ali zar nije puno važnije šta sam ja 38 godina vidjela od nuspojava? Ono je znači u predlošku napisano što je to sve moguće i u kojem postotku, na koliko miliona cijepljenih. Ali ja tvrdim i ovdje odgovorno i više puta sam tvrdila i u medijima i pismeno se očitovala da tijekom 38 godina cijepljenja školske djece nikada nisam vidjela nus pojavu koja bi dovela do kontinuiranog, do kroničnog oštećenja zdravlja djeteta. Dakle, vidjela sam lokalnu reakciju na mjestu aplikacije vakcine. Prolaznu lokalnu bolnu reakciju imala sam je i sama kad sam se cijepila protiv tetanusa. Iako se i vi sjećate tijekom školovanja, znači to cijepivo je recimo nekako ta komponenta tetanusa recimo da je najboljnije, pa mi je bila malo otvrdnuće, crvenila bolnosti ruke, bome i par dana, ali šta je to prema nečem šta ja od tog tetanusa mogu umrijeti? Kako se onda odgajamo, zar se ne odgajamo, da ćemo pretrpjeti manju bol da bismo se zaštitili od teške bolesti ili smrti. To isto kao kad dijete plaće pa neće vadit krv. Pa mu roditelj mora objasniti da se život sastoji i od nekih bolnih postupaka ukoliko je to dugoročno bolje za naše zdravlje i život. Dakle, vidjela sam lokalne reakcije, vidjela sam povišene temperature, vidjela sam djecu koja kolabiraju, a to možemo reći da trenutno su bez svijesti kada, kad većina djece tih jako brižnih roditelja koji brinu za nus pojave cijepiva dolaze na tašte bez jela i pića u školu. Ili dolaze na cijepljenje meni u ordinaciju bez jela i pića, još ako je i toplo vrijeme pa je totalno nizak tlak i onda dijete cijepimo pa onda dodatno malo je napregnuto, malo se boji, pa se dodatno opusti nakon cijepljenja i onda dijete kolabira što nije nuspojava cijepljenja nego straha i tog što dijete nije jelo i pilo. Znači to je nuspojava neodgovornog ponašanja roditelja i nus pojava straha djeteta koje nije pripremljeno za cijepljenje, a nikako nus pojava cijepiva. Pa dakle, ja sam maturante skupljala po podu razreda dok sam ih cijepila u školi, većinski sad cijepim u ordinaciji. Zbog čega sam ih skupljala? Evo zbog tog što su bili gladni, žedni, niskog tlaka, prestrašeni, onda bi se onako skupili u tom spazmu kad se cijepe, o Bože, hvala ti spazam, padne i oni se onesvješćivaju na trenutak. Stavimo ih na ravnu podlogu, auto transfuzija podignemo im ekstremitete i dolaze za čas sebi. Malo ih se to nije nuspojava. Ja. Evo to sam ja vidjela u 38 godina. Sad se pitam čega se to roditelji boje, a kad im znanstveno dokumentiram probleme do kojih može dovesti višak kilograma, i višak sati pred ekranima, kad im to kao stručnjak kažem, jer mi tijekom sistematskog pregleda roditelj sjedi tu, pa kad ga upozorim na znanstveno dokumentirane štetnosti, na primjer, sad govorim o debljini i ekranima, onda to prohuji da pače, čak se i ljute, zašto ih uopće upozoravam na to. E, sad bi ja htjela čut to neko objašnjenje roditeljsko brinu o nedokazanim mogućim nus pojavama, a ne brinu o znanstveno dokazanim nus pojavama stanja i ponašanja vlastitog djeteta. Znanost napreduju, napreduje pa se i cjepiva razvijaju, međutim, upravo je posljednjih nekoliko godina postala je intenzivnija ta rasprava u javnosti, zašto cijepiti, treba li cijepiti i sve više tog negodovanja. Čini mi se, je li toga evo, bilo i prije? Dubrovnik je dobio odgovor treba li cijepiti za bolesti kojih više nema. A kako znaju da ih više nema? Ko je rekao da ih više nema? Evo, velikih boginja nema. Cijepimo li se protiv velikih boginja? Ne cijepimo. Ali, evo, Dubrovnik je dobio odgovor da tih hospica, kojih nema, što se cijepimo, pa ko je više vidio i gdje ospice? I te kako ima i sad ih ima u Europi. Međutim, meni se čini u drugim zemljama Evropske unije, evo konkretno, ne znam, i po nekim pričama nekih kolega, konkretno iz Njemačke, ne razgovaraju se oni preveć sa, sa roditeljima djece kad, kad krene nešto kao što je u Dubrovniku kad su krenile ospice. Ne bi vas tada u Njemačkoj pitali, molili i tražili da dođete cijepi djete. Doktor dođe u školu, djete je dužno donijeti podatke o cijepljenju i cijepi se ko nije cijepljen jer brinu o populaciji. A mi sad ovdje znači svjesno pitajući roditelja, a zakon ga obvezuje, pitamo li se onda mi po svojoj liječničkoj savjesti da li mi onda svjesno ugrožavamo jedan dio djece koja zbog svoje imunološke insuficijencije ne mogu biti cijepljena pa hoće li nama ta djeca ako se zaraze jer nam nije dovoljna kvota procijepljenih umrijeti to bi se zapravo trebao pitati i svatko od liječnika prvenstveno ovdje apeliram na pedijatre jer je procijepljenost školske djece ipak bolja i u gradu Dubrovniku i okolici od procijepljenosti predškolske djece. To je također eh, jedan problem nama u školskoj medicini jer su roditelji eh, nekako više upoznali i više bili povezani sa svojim pedijatrom. Nas rijeđe viđaju, pa vjerujem eh, da nam i povjerenje nekako malo teže daju jer smo im nepoznatiji nego im je pedijatar s kojim su tolike godine bili povezani. Pa ovim putem apeliram i na kolege u pedijatrijskim ordinacijama vjerujem da su preopterećeni, svi smo zapravo medicinari preopterećeni. ali ja mislim da je to vrijeme koje svi moramo pronaći za razgovarat s roditeljem koliko god treba razgovarat, a da mu ne dopustimo da ne cijepi dijete, da, ga, da mu pustimo to dijete u vrtić i pišemo neku prolaznu kontraindikaciju. Pa ako se niko ne sjeti, pa evo dobro prošlo je, pa nije niko provjerio da isteko ona mjesec dana u vrtiću, pa evo nikome ništa ne pita, niko ništa ne dira, neka to dijete ide. Dakle, apeliram na odgovornost svih svojih kolega, a i svoju, jer imam i ja necijepljene djece, ali ne, nije mi rizična kvota. Dakle, da nikad ne odustajemo od razgovora i uvjeravanja roditelja, jer s takvim propustom možemo naškoditi životu djeteta koje nije smjelo biti cijepljeno. Posto, Postoje ili trebale bi biti sankcije za necijepljenje s obzirom da je to nešto što je zakonski regulirano? E, to, ste, to ste izvrsno rekli. Sankcije bi trebale postojati. Tužno je kad dođemo do sankcija. li? Tužno je da. Da, da bi ja da sam vozač prolazila kroz crvenu ako bliz, u blizini nema policajca. Tužno je da dovodimo u opasnost svoj život svojih suputnika i ostalih ljudi koji su na cesti. Tužno je da, da bi rekla aha, nema policajca pa idem. Ali nažalost, vidimo da je to tako, da kod nas neke stvari ipak samo prolaze u sankcije. I to je možda meni moja najveća tuga kad bi sam ja znala reći u ordinaciji gledajte to vam je kažnjivo pa ako ne cijepite dijete kazna vam je oko 2000 kuna da bi dio roditelja rekao pa eto ako nas baš morate prijaviti i ako ćemo morati platiti kaznu onda ću dijete cijepiti. Što to sad govori? O čemu se sad tu radi? Je li to sad briga da se mom djetetu nešto ne dogodi i da li onda to što se bojim da bi mi se djetetu trebalo dogoditi vrijedi 2000 kuna? Dakle, ja bi vam rekla da su istinski roditelji zbunjeni. E, sankcije naravno postoje na način da sad roditelji su pronašli neke odvjetnike koji njima kao pomažu zaštititi njihovu djecu. A ja bih rekla njihovu necijepljenu djecu, a ja bih rekla i tim roditeljima i tim odvjetnicima da se jako dobro zapitaju što oni zapravo čine. Oni zapravo dovode u rizik i tu necijepljenu djecu, a posebice imunološki e, suprimiranu djecu koja nisu smjela biti cijepljena, koja su može biti na kemoterapiji i koja mogu sutra stradati životom. Dakle, to pomažu nekako ti odvjetnici tim roditeljima. I onda jednog dana bi trebao doći sanitarni inspektor. Taj sanitarni inspektor, po mojoj prosudbi i mom uvidu, ne da dolazi rijetko nego dolazi <laughs> skoro pa nikada. Evo neka se ne naljute, ali skoro pa nikada. A, može, a mogu doći isto tako ovdje u emisiju pa i, i pobiti ovo što sam ja rekla ne znam je, je li jedan dva put i onda oni trebaju preoč našu kartoteku nemaju uvid naravno u dječje bolesti, to je tajna, ali na prvoj stranici školskog kartona pišu datumi cijepljenja i to je jedini podatak u koji oni imaju pravo uvida, moraju napraviti popis djece i dalje provoditi zakonsku regulativu. E, neka se ne uvrijede, mislim da nam nisu dostatna potpora. A mislim i ja prva koja imam dovoljnu razinu procijepljenosti da se nikad ne smijem prestat borit dok zadnje dijete ne bude procijepljeno. Pa od sebe pa nadalje mislim da svi trebamo još više, više i više raditi na tom polju jer istinski ga vidim najboljim i najučinkovitijim za zaštitu zdravlja i života djece ja se nadam da smo mi ovom emisijom barem malo nastojali podići svijest svim roditeljima da cijepe svoju djecu hvala vam na vašem vremenu i na svim vašim riječima hvala što ste mi dali mogućnost da još jedanput pošaljem ponudu roditeljima necijepljene djece i pohvalu zahvalu roditeljima cijepljene djece koji zapravo pomažu zdravlju i životu i svoje i tuđe djece zahvala ide i svima vama dragi gledatelji što ste bili s nama u nadi da ćete poziv naše gošće doista i prihvatiti a uz to samo i poziv da ostanete i dalje uz naš program